kontra mraku, kontra sili. Ove subote s početkom u 19 sati, svi na Poljud! Kontra mraku, kontra sili. Hajduk Lokomotiva! Podržite mladu momčad Hajduka. Više o prodaji ulaznica na Hajduk.hr. Svi na Poljud! Koliko nas ovdje ima? Ovo može samo Torcida, ovo može samo Split napraviti. Svi znamo šta nam rade sve ove godine i došlo nam je svima do grla. I nećemo to više dopustiti. Znači, naš je stav glasan i jasan. Želimo smjenu cijelog vrha HNS-a. S onih piodu, bit ću malo nepristojan, nemojte ništa zamjeriti. Nek odjebu svi iz HNS-a, skupa s onim smećem Mamićem! HNS! Mafija! Gotovo je, gotovo! Preko žica, on je gubi, on je tuka, njegova smo svi mi dica. Isti tvrdi kruh smo ili znači na on puno više nego Čaufoje piše. Brukali smo zapad ruka, mladost tražimo cili. Brukali smo zapad ruka, sve prohodi, sve nestaje.